Nakon reprezentativne stanke, utakmicama 11. kola nastavlja se BH Telekom Premier Liga. Aktualni prvak i vodeća momčad prvenstva, Hrvatski športski klub Zrinski u Mostaru će ugostiti momčad Borca iz Banja Luke. Plemići imaju 27 bodova, dok je njihov sljedeći protivnik u proteklih 10 kola osvojio 16, što je trenutačno dovoljno za 6. mjesto na ljestvici. Pred aktualnim prvacima je niz teških utakmica. Nakon Borca u Mostar dolazi Sarajevo, a u 13. kolu plemići putuju u Široki Brijeg. Prema riječima trenera Sliškovića, momčad se pripremala u dobroj atmosferi, a raspoloženje igrača je na visokoj razini. Mislim da u njih možemo ući sa jednom određenom dozom mirnoće, s obzirom da imamo prednost od tih 8 bodova, iako naravno niti ja, niti moji momci ekipa ne želimo ostati uspavani, rekao bih. Kada je u pitanju stanje u momčadi, Mario Barić i Zrinski dogovorili su sporazumni raskid ugovora zbog obiteljskih razloga nogometaša koji su ga na dulje vrijeme odvojili od momčadi. Također, Toni Jović je zadobio ozljedu i bit će odsutan 2 do 2,5 mjeseca. Marin Galić od ranije zbog ozljede neće biti na raspolaganju treneru Sliškoviću u sljedećih mjeseci pol dana. Ali imamo širok kadar igrača i mislim da ovi igrači koji su trenutno tu će u potpunosti ispuniti sva očekivanja i kvalitetno nastaviti i zamijeniti ove koji su pravično bili, pa hajmo reći, standardni. Momčad Borca je novu sezonu BH Telekom Premier Lige započela kvalitetno, ali u posljednjih nekoliko kola osciliraju po pitanju rezultata. To ni u kom slučaju ne treba uspavati momčad Zrinskog, niti ih dovesti do razmišljanja da će ovo biti jedna lagana utakmica. Ali mislim da u ovom trenutku i ekipa je tako spremna i psihički i fizički da do iznenađenja nekog većeg ne bi smjelo doći, niti će, vjerujem, se to ni desiti. Tako da, naravno, u sportu je sve moguće, iznenađenja, mislim praktično iznenađenja, ovdje više nema iznenađenja, svakoga u ovoj ligi može dobiti, ali ne vjerujem da ćemo dopustiti da 3 boda ne ostanu u Mostaru. Utakmica između Zrinskog i Borca igra se 14. listopada s početkom u 17 sati.